Glava 30. Opet mi dođe riječ Gospodnja govoreći: Sine čovječi, prorokuj i reci: Ovako veli Gospod, Gospod, ridajte jaoh dana, jer je blizu dan, blizu je dan Gospodnji, oblačan dan, vrijeme narodima. I mač će doći na Egipat, i strah će biti u Etiopskoj, kad stanu padati pobijeni u Egiptu, kad se zarobi mnoštvo njegovo i raskopaju se temelji njegovi. Etiopljani i Puteji i Lidijici i sva mješavina i Hubeji i sinovi zemalja među kojima je vjera, pašće s njima od mača. Ovako veli Gospod: Pašće koji podupiru Egipat i ponos sile njegove oboriće se, od kule sijenske pašće u njemu, govori Gospod, Gospod. I bit će pusti među pustim zemljama i gradovi će njegovi biti među pustim gradovima. I poznaće da sam ja Gospod kad zapalim oganj u Egiptu i svi se pomoćnici njegovi satru. U onaj će dan izaći poslanici od mene na lađama da uplaše Etiopsku bezbrižnu i bit će među njima strah velik kao dana egipatskoga, jer evo ide. Ovako veli Gospod, Gospod: Pogubit ću mnoštvo egipatsko rukom Nabuhodonozora, cara babilonskoga. On i narod njegov s njim, najljuči između naroda, bit će dovedeni da zatru zemlju i izvući će mačeve svoje na Egipat i napunit ću zemlju pobijenih. I isušit ću rijeke i predat ću zemlju u ruke zlim ljudima i opustit ću zemlju i što je u njoj rukom tuđinskom. Ja, Gospod, govorih. Ovako veli Gospod, Gospod: I gadneću bogove potrti i istrijebiću likove u Nofu i neće biti više kneza iz zemlje egipatske, i pustit ću strah u zemlju egipatsku. I opustošit ću Patros, i upalit ću Soan, i izvršit ću sud u Nobu. I izliću gnjev svoj na Sijen, grad egipatski, i istrijebit ću ljudstvo u Nobu. Kad zapalim oganj u Egiptu, ljuto će se uzmučiti Sijen, i Nob će se raspasti, i Nof će biti u tjeskobi svaki dan. Mladići Abinski i Pi Besetski pašće od mača, i djevojke će otići u ropstvo. I u Tafnisu ću pomrknuti dan, kad polomim ondje prijevornice egipatske i nestane u njima ponosa sile njegove. Oblak će ga pokriti, a kćeri će njegove otići u ropstvo. I izvršit ću sudove na Egiptu i oni će poznati da sam ja Gospod. Opet 11. godine prvoga mjeseca 7. dana dođe mi riječ Gospodnja govoreći: Sine čovječi, slomih mišicu faraonu caru egipatskom i eto, neće se zaviti da se liječi, neće se metnuti zavoj, niti će se zaviti da bi se okrijepila i mogla držati mač. Zato ovako veli Gospod, Gospod: Evo me na faraona cara egipatskoga i slomit ću mu mišice i zdravu i slomljenu i izbit ću mu mač iz ruke. I rasijaću Egipćane po narodima i razasuću ih po zemljama. I ukrijepit ću mišice caru babilonskom i daću mu u ruke svoj mač i polomit ću mišice faraonu i ječaće pred njim kao što ječi čovjek ranjen na smrt. Da, ukrijepit ću mišice caru babilonskom, a faraonu će mišice klonuti. I poznaće se da sam ja Gospod kad dam mač svoj u ruke caru babilonskom da njime zamahne na zemlju egipatsku. I rasijaću Egipćane među narode i razasuću ih po zemljama i poznaće da sam ja Gospod.